Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli u emisiju Tura kulture. Završite ovaj radni tjedan uz naše minute posvećene kulturnim događanjima. Pogledajte što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. U ovotjednoj emisiji Tura kulture pogledajte. U knjižnici Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti otvorena je manifestacija Mjesec hrvatske knjige. U Histrionskom domu održana je konferencija za medije povodom otvaranja 7. Bobijevih dana smijeha. U Muzeju Mimara otvorena je izložba fotografija Branka Kladarina pod nazivom Dva lica Indije. Donosimo vam detalje predstave Molly Sweeney, koja je gostovala u Zagrebačkom kazalištu mladih. A u intervju tjedna razgovarali smo s književnicom Dijanom Burazer. U knjižnici Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti održana je svečanost otvorenja manifestacije Mjesec hrvatske knjige, koja više od dva desetljeća uspješno promiče knjige i čitanje kao društvenu vrijednost, a okosnica programa ove godine je baština. Slijedi rubrika Kultura riječi. Europska komisija je 2018. godinu proglasila Europskom godinom kulturne baštine, pa se sukladno tome tradicionalna manifestacija Mjesec hrvatske knjige održava s glavnom temom Baš baština, te fokusom na baštinu kao temeljem nacionalnog i kulturnog identiteta. Događat će se puno lijepih stvari diljem naše lijepe zemlje, preko 2000 programa u knjižnicama u cijeloj Hrvatskoj. 5 ključnih programa u tijeku Mjeseca hrvatske knjige je čitateljski maraton 23. listopada, dakle to je dan kada potičemo čitanje, čitaju svi, djedovi, bake, književnici, djeca u svim ustanovama. Ove godine ukupno je pripremljeno 5 programa, a glavni program je kviz Natjecanje čitanja, gdje se bira najčitatelj koji je pročitao određene naslove. Potom slijedi proslava Knjižnice godine, koja će se održati 11. studenog, a dodjeljuje se najboljoj knjižnici u Hrvatskoj. Ove godine je to knjižnica i čitaonica Beli Manastir. Potom slijedi natjecanje Čitanje na glas te Interliber, na kojem će se u sklopu znanstvenog kvarta organizirati puno programa i radionica za djecu, i to sve u svrhu poticanja čitanja. Ministarstvo kulture je doista već jako puno poduzelo prethodnih godina, posebice tijekom ove godine što se tiče same knjige. S tim pozitivnim trendom ćemo nastaviti naravno i u godini koja je ispred nas. Mi smo i pokrovitelji manifestacije Mjeseca hrvatske knjige, financijski smo dali podršku za cijelu ovu manifestaciju i posebice nam je drago što se Mjesec hrvatske knjige ne održava samo u Zagrebu ili u velikim gradovima, nego diljem cijele Hrvatske, i na taj način želimo odaslati također jednu jasnu poruku da je knjiga poželjna i potrebna u cijeloj Hrvatskoj, u svim knjižnicama diljem Republike Hrvatske. Glavni motiv manifestacije je glagoljica kao posebnost hrvatske kulturne baštine i nacionalnog identiteta, pa će velik dio programa biti posvećen upravo staroslavenskom pismu. A jedna od institucija koje su uključene u ovogodišnje izdanje Mjeseca hrvatske knjige je i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti. Jedno od osnovnih zadataka akademije je da promiče najviše vrijednosti nacije, što nadilazi svaku ideologiju i pristranost, ali je čuvanje baštine također u temeljima, jer je to dio identiteta naroda. Čitanje predstavlja temelje izgradnje ljudskog intelekta u svrsi širenja znanja te razvijanja mašte. Te je svakako važno poraditi na poticanju čitanja još u najranijoj dječjoj fazi, a to možete upravo na manifestaciji Mjesec hrvatske knjige, koji će trajati sve do 15. studenog. 7. Bobijevi dani smijeha održavaju se u Zagrebu sve do 30. listopada 2018. godine, a uoči svečanog otvorenja festivala održana je konferencija za medije u Histrionskom domu. Slijedi rubrika Kulturna praksa. Festival komedije 7. Bobijevi dani smijeha održava se u sjećanju na našeg kazališnog, televizijskog i filmskog glumca Josipa Bobija Marotija, a u ovogodišnjem izdanju posjetiteljima nudi izvedbe 12 kazališnih predstava. Bobijevi dani počinju u četvrtak sa premijerom komedije Mire Gavrana Tajkuni u režiji Zorana Mužića, u kojoj igraju Ana Precajić, Franka Klarić, Zijad Gračić i Dragutin Klobučar. To je predstava koja je bila ove godine na tradicionalnoj histrionskoj turneji Ploveće kazalište, i ona je već imala svoju afirmaciju kod publike. Mislim da se radi o jednoj
pitkoj opet komediji. Festival donosi ponebolje recentne produkcije komediografske dramske literature iz Zagreba, Varaždina, Karlovca, Osijeka, Zadra te iz Beograda. A otvara ga zagrebačka premijera predstave Tekuni, za koje je tekst napisao Miro Gavran. Taj komad sam napisao 2001. i samo za ovu izvedbu sam dopisao samo pola stranice, znači nešto malo dodao da bi aktualizirao priču. Međutim, ta satira funkcionira od prve do zadnje stranice kao prepoznavanje svega onoga u čemu svi mi jesmo. Ja bih bio sretan da taj komad nije aktuelan, da je postao staromodan. Međutim, vidio sam na dvije izvedbe, kako su Histrion imali preko 20 predpremjernih izvedbi, vidio sam na dvije izvedbe da je predstava sjajno primljena, da korespondira s publikom i da ljudi prepoznaju da ono što se događa na sceni itekako se tiče svih nas. Nespretni i slabi junaci ove histrionske komedije podučavaju nas kako ne možemo ići naprijed s džepovima punim tuđeg novca. Režiju potpisuje Zoran Mužić, a u predstavi glume Zijad Gračić, Hrvoj Klobučar, Ana Marija Percajić i Franka Klarić. Ovo je jedna prava rasna satira, histrioniziran Gavranov tekst, u kojemu publika uživa. To smo vidjeli i osjetili već evo, skoro 30 puta na ljetnoj turneji, a evo sada je i zagrebačka premijera na redu. Ja glumim Anđu, dakle ona je supruga od sindikalista, a kasnije kad dođe, sad malo otkrivam što se događa u predstavi, ali evo moram, znači kad moj suprug postane tajkun, ona vrlo brzo, znači od jedne žene koja je zapravo kućanica, koja se brine za djecu, koja nema za najosnovnije potrebe svoje, vrlo brzo se prilagodi tom novom načinu života, jednom otmjenijem, počne trošiti, šopingirati i tako. Dolazi isto i do nje jedna promjena velika. Dakle, igram jednog tajkuna koji nit zna, nit može voditi tvornice i ljude, a ima tri tvornice i kada mu voda dođe do grla, kada shvati da je zapravo u tolikim dugovima, u kreditima i sve, da je zapravo sve zeznuo, onda se zamijeni sa sindikalnim povjerenikom za mjesta. Sindikalni povjerenik koji igra Zio Gračićne dođe na njegovo mjesto, a tajkun odluči postati budist i naći neki svoj unutarnji mir. Glumim uspješno ženu tajkuna, nesposobnog tajkuna, koja zapravo jako dobro koristi sve blagodati tajkunskog života i žene jednog tajkunskog života. I u trenutku kada on odluči zapravo napraviti prekretnicu u svom životu, kada odluči napustiti tajkunski način života i postati budist, ona odluči napustiti njega. Jer to jednostavno nije prihvatljivo i ona ne vidi dalje smisao tog zajedničkog života. Tu sad slijedi niz duhovitih situacija, ali najbolje da prepustimo publici koja će doći pogledati da vidi zapravo sve, da ne otkrivamo previše. Tekuni će zaigrati i na zatvaranju festivala 30. listopada, kada će biti upriličena svečana dodjela nagrada 7. Bobijevih dana smijeha. U Muzeju Mimara otvorena je izložba fotografija hrvatskog fotografa Branka Kladarina pod nazivom Dva lica Indije, koja je nastajala u proteklih 9 godina na njegovim putovanjima u indijski dio Himalaje, Ladakh i pustinski Rađastan. Slijedi rubrika Galerije i zbirke. Putujući Indijom, fotografa Branka Kladarina privukle su dvije vizualno različite skupine ljudi, oni iz indijskog dijela Himalaje Ladakha i pustinskog Rađastana. A upravo fotografije, točnije njih 55, nastalih između 2009. i 2018. godine, izloženo je u Muzeju Mimara. Sve fotografije koje su ovdje izložene su zapravo plod mojih silnih putovanja u Indiju. To se skupa događalo u proteklih 10 zapravo godina i vezane su, znači, potpuno direktno za časopis Meridijane. Ja sam već 22 godine njihov stalni putopisac i fotograf, tako da se skupilo poprilično fotografija. Dakle, moram se pohvaliti, preko 1000 fotografija sam objavio Meridijanima. Ovo je, znači, samo jedan mali izbor od tih fotografija koje su tematski vezane za Indiju. Branko Kladarin je izvrstan prvoputopisac i još bolji fotograf. S obzirom da je povjesničar umjetnosti i konzervator, najčešće obrađuje teme vezane za kulturne povijesne spomenike i prirodne neke ljepote i vrijednosti. No ovaj put u Mimari izložio je dva lica Indije, to jest Indija je jako mnogoljudna zemlja i to je njega izuzetno zaintrigiralo, tako da je ovaj puta snimao, znači, osobe, lica, ljude. Znači, Indija ima preko milijardu
stanovnika, mislim da se sad već broj penje na 1.050.000.000. Dakle, izuzetno je bogata etnički ljudstvom, jel? Znači, tu imate preko 1600 raznih dijalekata i jezika u Indiji. Imate preko 4600 raznih etničkih skupina. I Branko Vladarin izabrao je poput dva antipoda, dva lica Indije. Jedno je ladačko, dakle, to je jedna asketsko, to je jedna pokrena tamo prema Himalaji, zapravo okružena Himalajama, a drugo raskošno, to je vezano za Rađastan, to je jedna pokrena blizu pustinje Tar i granice sa Pakistanom. Snažan koloristički kontrast između te dvije skupine ljudi na fotografijama je jako dojmljiv. Na Tibetu prevladava kestenjasta boja i žene ne nose nakit, dok su muškarci izbrijani glava i nikada ne puštaju bradu niti brkove. Dok u hinduističkom Rađastanu prevladava naglašeni kolorit i šarenilo, a žena gotovo da se natiču koja će obući šareni sari i koja će svoje ruke ukrasiti sa što više nakita, dok muškarci na glavu uvijek stavljaju raznobojne turbane i redovito puštaju dugačku bradu i brkove. Tako sam se dakle bio fokusirao na dva lica Indije koja su prilično kontrastna, iako Indija zaista, znači zemlja sa 1000 lica možemo reći, međutim ja sam se dakle fokusirao na ta dva lica, jedno je indijska Himalaja, to je područje Ladaka, znači duboko iza planina Himalaje. To je taj asketski moment koji se čak vidi na fotografijama, znači gdje dominiraju ove crvene boje tih redovničkih odora, za razliku od Ladaka, od tog znači, himalajskog dijela. Vidite, recimo, ovaj tu znači, dio koji je vezan isključivo za Rađastan, koji je potpuno drugačiji, znači koji vrvi šarenilom, koji vrvi bojama. Znači, i to je taj kontrast koji sam htio postići, znači koji se temelji i na bojama odjeće, ali i na načinu ukrašavanja. India has many faces. It is a very diverse country with different languages, different dance forms, culture, music, and these are representing two different states of India, of the many different states that we have, and these are different, you know, colors. You will see the different forms, different way the men are dressed, the women are dressed. So we are very proud to present this exhibition. It is part of our cultural outreach program in all fields. Kako izgledaju dva lica Indije, odnosno miroća stanovnika Ladaka, a s druge strane raskoš i šarenilo stanovnika Rađastana, možete provjeriti u Muzeju Mimara sve do 28. listopada. U Zagrebačkom kazalištu mladih gostovala je kazališna predstava Molly Sweeney, koja je nastala prema drami Briana Fryla, a pripovijeda priču o mladoj ženi koja je gotovo slijepa od rođenja i kojoj bi operativni zahvat trebao pomoći. Slijedi rubrika U tri čina. Dirljiva drama Molly Sweeney, koja se bavi temom vidjeti i ne vidjeti, nastala je u nezavisnoj produkciji kulturno-umjetničke udruge ROMB, Hrvatskog narodnog kazališta Šibenik, umjetničke organizacije Mitropa i umjetničke akademije u Splitu. Pa dobila sam ga od prevoditelja. To je moj kolega, bivši profesor na akademiji, gospodin Damir Munitić, pokojni. On je mi dao taj prijevod prije 20 godina da bih ja to igrala u njegovoj režiji. Igrom slučaja predstava se izjalovila, a ja nakon njega više nisam našla nikoga koji bi za mene bio dovoljno suptilan da to napravi. Tako da sam u jednom trenutku nakon 20 godina, kad se pojavila osoba koja je za mene bila u stanju odigrati takvu ulogu, izvugla sam ga naprosto iz ladice i krenula u taj projekt. Molly je slijepa od djetinjstva te živi ispunjeno i zadovoljno u svom mraku. No ona se prepušta ambicijama svog nemirnog, poduzetnog i vječno neuspješnog muža. Te s pomoću nekoć blistavog očnog kirurga, koji grčevito pokušava povratiti slavu, pristaje na rizičnu operaciju. Režiju potpisuje Bruna Bebić, dramaturgiju Lada Martinac-Kralj, a u predstavi glume Monika Vuco-Carev, Pere Ranović i Alen Čelić. Znači, Molly je žena koja je slijepa od druge godine svog života. Ona je navikla na svoj život u svijetu slijepila, dobro se u njemu snalazi, dapače uživa jako u nekim stvarima, kao što je na primjer plivanje ili vožnja biciklom. Upozna budućeg muža Frenka koji je nagna da se operira, ona povrati vid do neke mjere, ali zapravo se ne snađe u tom prostoru, u tom svijetu vida.
i sa medicinske strane ona vidi, ali sa gledišta psihologije je slijepa jer ne uspije povezati stvari. Dakle, ona samo opipom može raspoznati, na primjer, kuglu od kocke. A kad vidi, ne može jer nema te receptore u mozgu za to. Frank Sweeney je poduzetni avanturist, neki poslovni egzibicionist, ide uvijek traga za nekakvim uzbudljivim poslovima egzotičnog karaktera i tipa uzgajanje iranskih koza u Irskoj i tako to. Međutim, svi ti poslovi, projekti polako jedan za drugim propadaju, ali to je njegovo osjećaj glede toga je obrnuto proporcionalno, što je više propasti na tom polju, on je sve entuzijastičniji i gazi naprijed prema novim izazovima. Trebamo li mijenjati ono što ne razumijemo ili jednostavno prihvatiti različitosti? Hoće li MOLI povratak vida promijeniti život na bolje ili na gore, upravo su to teme kojima se bavi ova predstava. Dijana Burazer je hrvatska književnica. Diplomirala je teorijsku matematiku na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Zagrebu, a od 1974. godine piše poeziju i povremeno književnu kritiku. Kao pjesnik često je nagrađivana, a zastupljena je i u brojnim antologijama. Pjesme su je prevođene na francuski, engleski, njemački, norveški, poljski, rusinski i slovenski jezik. A ove godine objavljena je zbirka poezije Nebeske jabuke. Slijedi intervju tjedna u kojem smo razgovarali s književnicom Dijanom Burazer. Dobar dan, Dijana. Vi ste nam diplomirali teorijsku matematiku, ali također radite i kao pjesnikinja. Pa možete nam za početak intervjua reći nešto više o odnosu matematike i pjesništva? Koliko je to povezano? Pa kad se čovjek odlučuje da krene na ta dva različita puta, onda vjerojatno ne misli da je to nešto komplicirano. Ja sam bila dobar đak, voljela sam matematiku, pa možda u tim godinama mi je bilo nekako, što bi se kazalo, što se da idem studirati matematiku. Obično kad ide matematika, studirati elektrotehniku. A poezijom se bavim ono iz osnovne škole. Tad su bili, nije bio internet, bio je zidne novine. Te neke prve pjesme su nastale u osnovnoj školi. Nešto ozbiljnije kada sam se prijavila na natječaj, kao išla sam u treći razred gimnazije u Ljubuškom, na Šimićeve susrete u Drinovce. Tad sam dobila, Mile Stojić je dobio prvu nagradu, ja sam dobila drugu. Znam da moji roditelji nisu znali da su to moje pjesme, oni su mislili da sam ja za recitaciju dobila poeziju. Tako je to nekako išlo paralelno. Bilo je normalno nekako za mene da idem studirati matematiku, a da čitanje i to da je to nešto što može biti hobi. 1974. godine objavljena vam je prva knjiga, pa zašto ste se upravo odlučili pisati baš poeziju? Pa pisala sam samo poeziju. Nisam uopće razmišljala o tome da bi pisala nešto drugo. Prije nekoliko godina sam počela pisati pjesme u prozi, pa sam vidjela da mi taj izraz, način izražavanja dosta dobro leži. I sad sam počela pisati priče. Moram kazati da je teže pisati poeziju i vrlo teško je ako pišete poeziju preći na priče, jer mislite da u svakoj rečenici morate kazati, točno kao i u pjesmi, sve mudro, pametno, kratko i tako dalje. Tako da taj prelazak mi je težak, ali je izazov. Ove godine objavljena vam je zbirka poezije Nebeske jabuke. Pomožete nam nešto više reći o zbirci i zašto ste upravo odabrali taj naziv? Pa moram priznati da sam i možda zvuči neskromno, ja knjigom zadovoljna. Ja nekako dosta volim da sam ja zadovoljna, onda kad izađem pred ljude kažem evo, to sam ja napisala, stojim iza toga. Prethodna knjiga se zove Naranča i jako sam se brinula da naslov bude Nebeske jabuke, pogotovo što još i osobno baš nisam neki voćni tip. Ali bio mi je dobar naslov i potpuno je odgovarao jednom ciklusu pjesama gdje zapravo govorim o ljudima kojih više nema, a koji su, tu ima, postoji pjesma posvećena i mojim roditeljima, i Saši Meršinjaku, i Simi Mraoviću, Anđelku Novakoviću, Josefini Daudbegović, nekako s tim da malo imam i citiranja njihovih stihova i dosta mi je taj bio dobar ciklus, mislim da je dobar, a naslov mi je dobar, osim, kažem, jedina mi je prepreka bila što se naslanja na prethodnu knjigu Naranča. Pa gdje pronalazite inspiraciju? Proces pisanja je jedan, ne znam da li sam ja tipičan primjer, ali ono, pišete još uvijek po papirićima, a onda nastaju nekakve gotove pjesme koje se negdje slažu i kad uđete
dosta je inspiracije ipak u čitanju. To je metoda asocijacija. Čitate nešto, gledate film, asocira vas nešto i tako dalje. Možda kad ste mlađi imate inspiraciju nekim događanjima. Kod poezije to već kasnije, kada ste zreliji, mudriji, načitaniji, onda je to ipak u drugom planu. Više je čitanje, više su asocijacije na nešto što ste pročitali, čuli i tako dalje. I normalno da se to onda sve ukomponira sa onim nešto unutra što vi nosite. Pa koliko ste zadovoljni sa poezijom u Hrvatskoj? Pa nažalost ne. Iako u Hrvatskoj ima izvrsnih pjesnika, pogotovo sada i među novim ljudima. Ja uživam kad nešto otkrijem. Ja sam jutro slušala poezija 6 minuta, poezija u 6. Moram priznati za pjesnika kojeg mu je jutros bila upravo to. Nisam nikad čula. I to me oduševilo. A, nažalost, poezija nema tu prednost kao proza. Knjige se ne reklamiraju, ni ne kupuju. Ali ima jednu možda prednost, da je prednost je baš u govorenju. Zato su sve emisije, svi programi kao Poezija to go i sve što se radi. Ja sam zahvalna ljudima koji rade takve stvari, jer ljudi vole slušati poeziju, interesantno. Pa će onda možda i čitati. Jel? Ali to je jedina prednost poezije u tome. Jel? Ja znam, ja imam jako puno prijatelja koji nisu od poezije, ali uživaju slušati i doći na večer poezije. Osim poezijom, vi se također bavite i nakladništvom, pa recite nam nešto o svojoj nakladničkoj kući. U nakladništvu smo se uključili 1992. godine, kada je taj rat donio što je donio, pa iz Mostara, gdje sam ja tada živjela, jako puno ljudi otišlo u Švedsku, Norvešku i tako. Između ostaloga i moj šogor, Munib Delalić, koji je za tako kratko vrijeme, inače je književnik i član Društva hrvatskih književnika ovdje, tako dobro naučio jezik da je počeo prevoditi, pošto on ne spada u neke ljude koji bi komercijalne romane čitali i prevodili. Mi smo stvarno, zahvaljujući njemu, u Hrvatsku donijeli bisere norveške literature. To je već 30 objavljenih knjiga i svi koji su čitali, koji se razumiju i u jezik i to, kažu da su prijevodi izvrsni. Nekoliko autora je doživjelo izuzetno dobre percepcije. Thomas Espedal, Per Petersson. Posebno objavili smo Laša Sobja Kristensena, 6 njegovih knjiga. A po najpoznatijem romanu Polubrat je snimljena i serija koja je imitirana i u Hrvatskoj. To je izuzetna jedna serija norveška. Ja se nadam da će televizija ponovo prikazati. Na čemu trenutno radite? Poezija se uvijek onako piše polagano, a jako imam veliku želju završiti knjigu priča. Tako da testiram sebe već na čitanjima priča, ali uživam u tome. Ja sam osoba koja volim krenuti u nova istraživanja. Dijana, hvala puno na razgovoru. Hvala vama puno. Dragi naši, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada, ako ste propustili neku od naših emisija, možete ih pogledati na našoj web stranici www.mreza.tv. Srdačan pozdrav!